program namijenjen djeci sa poremećajem iz spektra autizma. Ove godine imamo u vrtiću Maestral 20 djece s tim poremećajem, od toga ih je 11 obuhvaćeno posebnim programom, a ostali su u redovnim skupinama ili nekim prijelaznim skupinama gdje kombiniramo posebne i redovne programe. Evo sad kad pogledamo malo unatrag, kojih ima više u odnosu na prošle godine, imali nekakvih odstupanja? Da, pa evo možemo reći da iz godine u godinu se povećava broj upisane djece s poremećajem iz spektra autizma. Ovi drugi poremećaji su otprilike tu negdje. U Veseljku intelektualnim poteškoćama imamo 6 djece i otprilike je to taj broj. Evo, kako bi mogli nastaviti, onda trebamo ipak malo objasniti što je autizam. I evo, isto tako reći da su ono što sam rekla, već neka djeca u jasličkoj dobi dolaze kada se još i niti ne zna da možda imaju upravo taj poremećaj i onda upravo odgojitelji primjećuju neka odstupanja od ostale grupe. Pa evo, možemo malo par riječi reći upravo na koji način se i prepoznaje autizam, što je autizam. U stvari, autistični poremećaj spada u skupinu pervazivnih razvojnih poremećaja, što u stvari znači da je to sveobuhvatni razvojni poremećaj koji obuhvaća gotovo sva područja djetetovog razvoja, što bi značilo područje motorike, komunikacije, socijalizacije, spoznaje, aktivnosti samozbrinjavanja. I u stvari možemo reći da je to jedan disharmoničan razvoj s obzirom da na nekim područjima djeca sa ovim iz područja autističnog spektra u principu pokazuju iznadprosječna mogućnosti, dok u nekim područjima pokazuju ispodprosječna. Tako da zaista je važan individualan pristup s obzirom da nijedno dijete sa ovim poremećajem u principu nije isto. Isto tako poremećaj u principu karakterizira takozvana trijada simptoma i to su poremećaj verbalne i neverbalne komunikacije. Znači, kod djece najčešće se ne razvija govor u vremenu kada bi već to trebalo biti. Znači, i to je roditeljima u principu jedan prvi signal da postoje neka odstupanja. Dijete se ne odaziva na ime, pa roditelji često znaju reći da dijete djeluje kao da je gluho, pa je nekako prva sumnja u principu na probleme sa sluhom. Isto tako, djeca sa poremećajem izbjegavaju kontakte oči u oči, ne izvršavaju najjednostavnije naloge, upute, ne znam, djeca u toj dobi već bi trebala ovladati. Govor u principu kod djece sa ovim poremećajem se ili ne razvije, a ukoliko se i razvije, govor u principu nema komunikacijsku svrhu, nema tog nekog reciprociteta, znači to je najčešće eholaličan govor. Da pojasnim, eholalija je u principu ponavljanje rečenica koje je čulo, pitanja ili dijelova, ne znam, iz crtića ili nekih TV emisija. Drugi simptom koji ukazuje na ovaj poremećaj je teškoće u uspostavi socijalnih odnosa i interakcija s drugom djecom. Izražena je potreba za osamljivanjem, djeca vole u principu onako biti malo više izolirana i fokus u principu je više na igračke, na predmete, nego u principu na osobe u njihovoj okolini. I u kojem dijelu se razlikuje rad odgojitelja sa autističnom djecom i u onom redovnoj skupini gdje možda imate puno djece, drugačiju vrstu rada i ovdje gdje imate njih 4? Rad u skupinama sa posebnim programima je u stvari puno individualni. I kad bi uspoređivao svoju ulogu u redovnoj skupini i u takvoj jednoj skupini, u ovim skupinama se osjećam kao menadžer u nekom sportskom klubu gdje svakog svog štićenika tretiram kao vrhunskog sportaša kojeg trebam na neki način pogurati u takvoj jednoj socijalnoj sredini, da on ostvari sebe, da se
da prvenstveno pobjedi svoj strah, jer rekao bih onako iz svog iskustva da je strah osnovna emocija kod djece iz spektra autizma. I on ih zapravo blokira da pokažu sve ono što mogu, sve ono što znaju. Koliko dugo radite s ovom djecom koju smo mi imali prilike snimiti? Dakle, ovi štićenici, znači, jedan dječak je na adaptaciji, a ostalih troje je drugu godinu. Mene sad zanima, evo kad su oni stigli u grupu i sada, koliko ste uspjeli izvući njihovih potencijala? To je ono što je najvažnije, biti svako od njih ima nešto u čemu je najbolje. I kako vi uspijete prepoznati, gdje ih dobijete, uvijek postoji nekakav ključić, neka vrata koja se mogu otvoriti, a koja na izgled izgledaju vječito zatvoreno. Upravo tako, a i zapravo najteže je doprijeti do njih. Prvenstveno krećemo sa razvojem privrženosti, jake privrženosti, jer ta neka međusobna povezanost i povjerenje je ključ sva vrata. Znači, stalnim isprobavanjem u stvari i stalnim eksperimentiranjem jako je puno mitova o djeci s autizmom i iz prakse svako dijete s autizmom je zapravo sindrom za sebe i svako je drugačije, svako je različito i prihvatiti to je u stvari i na neki način stvoriti neki stil rada gdje je stvarno svakom djetetu onako individualno. Glazba je ključ. Ja osobno preferiram glazbu, to jest kroz gitaru i do sad sam recimo na taj način sam zadovoljan s onim što sam do sad postigao, jer kroz pjesme i kroz glazbu se otvaraju. Što zapravo težište našeg rada je što više uključiti se u rad redovnih skupina. Vrlo malo vremena provodimo sami, eventualno kad je idealni rad, kad rade sa nekim od terapeuta, a ostatak vremena provodimo u beskonačnim šetnjama vrtićem tražeći neku situaciju ili nešto što bi, jer ono najteže kod njih pobuditi tu neku volju, konativno. Evo imamo priliku vidjeti sensornu sobu, možemo li ovo malo objasniti čemu ona služi i što se s njom dobiva? Sensorna soba, zapravo možda bolje da to prepustimo kolegici Lidiji s obzirom da je ona meštar od senzorne sobe, jedan od terapeuta. Ovako, u današnje vrijeme dosta se priča o senzornoj integraciji i djeca sa ovim poremećajem vrlo često, vrlo velik postotak djece u principu imaju i poteškoće senzorne integracije. Senzorna integracija je u stvari obrada i procesuiranje senzornih podražaja iz okoline i način na koji mozak obrađuje te podražaje i dobiva u principu se adekvatan odgovor na te podražaje. Samo roditelji djeteta sa nekom poteškoćom znaju koliko je to teško. Danas se puno priča o roditeljstvu. Ovo je roditeljstvo koje je posebno izazovno. I roditeljima naravno po našem iskustvu treba i određeno vrijeme da prihvate. Da se sami adaptiraju na nastalu situaciju. Tako je, a onda i da se snađu u prilično nesređenim uvjetima. Festival je upravo povezanost roditelja međusobno gdje oni jedni drugima jačaju kompetencije, bude snagu, dogovaraju se oko zajedničkih predavanja, edukacija koji stvarno mogu pomoći. Ono kako djeca to gledaju s ove druge strane, prelijepo. Jednom riječju, onako, svi zapravo smo poneseni tim, evo. Da, oni su uistinu pokazali da jako puno toga mogu. Želite li evo nešto poručiti za kraj emisije? Da damo evo nekakvu poruku, da se ne treba bojati, da imaju uvijek pomoć i gdje se treba javiti. Jednostavno, moje iskustvo mi govori da sva djeca u principu napreduju, ali različitim tempom.